Glava sedma. A kad se sazida zid i namjesti ih vrata i postavljeni biše vratari i pjevači i leviti, zapovjedi Hanani u bratu svojemu i Hanani zapovjedniku od grada Jeruzalemskoga, jer bješe vjeran čovjek i bojaše se Boga više nego mnogi i rekohim. Da se ne otvaraju vrata Jeruzalemska dokle sunce ne ogrije. I kad oni što stoje ondje zatvore vrata, ogledajte, i da se postave stražari između stanovnika jeruzalemskih, svaki na svoju stražu i svaki prema svojoj kući. A grad bjaše širok i velik, ali naroda bjaše malo u njemu i kuće ne bjehu pograđene. I Bog moj dade mi u srce, te sabrah glavare i starješine i narod da se izbroje po plemenima i nađoh knjigu u kojoj bjaše prijepis onih koji se vratiše prvi put i nađoh u njoj zapisano. Ovo su ljudi iz ovoga kraja što se vratiše iz robstva između onih koji biše preseljeni, koje preseli na Buhodonozor, car Babilonski, pa se vratiše u Jeruzalem i u Judeju svaki u svoj grad. Koji dođoše sa Zorobabelom, Jozuom, Nehemijom, Azarijom, Ramijom, Nehamanijem, Mardohajem, Belsamom, Mesfaratom, Begoajem, Nahumom, Banom na broj bješe ljudi naroda Izraelova. Sinova Farosovih 2172, sinova Fahat Moabovih od sinova Jozuinih i Joabovih 2818, sinova Elamovih 1254, Sinova Zetvinih 845, Sinova Zahajevih 760, Sinova Banujevih 648.

Sinova Herefovih 112, Sinova Gabaonskih 95, Ljudi iz Betlema i Netufe 188, Ljudi iz Anatota 128, Ljudi iz Bet-Azmota 42, Ljudi iz Karijat-Jarima, Tefire i Berota 743, Ljudi iz Rame i Gabe 621, Ljudi iz Mahmasa 122,

svečenika, sinova Idajinih od doma Jozuina 973, sinova Emerovih 1052, sinova Fashurovih 1247, sinova Aremovih 1017, Levita, sinova Jozuinih i Cedi između sinova Odujinih 74, pjevača, sinova Azafovih 148, vratara, sinova Selumovih, sinova Aterovih, sinova Telmonovih, sinova Akubovih, sinova Hatitinih, sinova Sobajevih, 138. I i Natineja, sinova Sošinih, sinova Hazufinih, sinova Tebaotovih, sinova Cerosovih, sinova Sijinih, sinova Fadonovih, sinova Lebaninih, sinova Hagabinih, sinova Selmajevih sinova Hanonovih, sinova Gedelovih, sinova Geharovih, sinova Rajinih, sinova Razinovih, sinova Nekodinih, sinova Gazemovih, sinova Azinih, sinova Fazejinih, sinova Bazajevih, sinova Munimovih, sinova Nefusimovih, sinova Bagbuhovih, sinova Hakufinih, sinova Harhurovih, sinova Bezlotovih, sinova Mahidinih, sinova Harsinih, sinova Berkosovih, sinova Sizarinih, sinova Teminih, sinova Nazijinih, sinova Hatifinih, sinova Sluga Salamunovih, sinova Sotajevih, sinova Soferetovih, sinova Faridinih, sinova Jahalinih, sinova Darkonovih, sinova Jedelovih sinova Safatijinih, sinova Hatilovih, sinova Fohereta od Sabajma, sinova Amonovih. Svega Natineja i sinova sluga Salamunovih, 392. I ovi dođoše iz Telmele i Telharse, Herup, Adon i Emer, ali ne mogaše pokazati otačkoga doma svojega i sjemena svojega, edali su od Izraela i sinovi Dalajini, sinovi Tobini, sinovi Nekodini, njih 642. I od svečenika, sinovi Habini, sinovi Akosovi, sinovi Berzeleja, koji se oženi između čeri Berzeleja Galađanina, te se prozva njihovim imenom. Oni tražiše po knjigama da bi pokazali rod svoj, ali se ne nađe i zato biše odlučeni od svečenstva i zaprijeti im ater sata da ne jedu od svetinje nad svetinjama dokle ne nastane svećenik s urimom i tumimom. Svega zbora skupa bješe 42.360, osim slugu njihovih i sluškinja njihovih, koji bješe 7.337, i među njima bješe pjevača i pjevačica 245 imahu 736 konja, 245 masaka, 435 kamila, 6720 magaraca. Tada neki između glavara domova otačkih priložiše na posao. A Tersata dade u riznicu 1000 drama zlata, 50 čaša, 530 haljina svečeničkih a glavari domova otačkih dadoše u riznicu za posao 20.000 drama zlata i srebra 2.200 mina. A što dade ostali narod, bješe 20.000 drama zlata i 2.000 mina srebra i 67 haljina svečeničkih. I tako se naseliše svećenici i leviti, i vratari i pjevači, i ljudi iz naroda i natineji, i sav Izrael u svojim gradovima i kad dođe sedmi mjesec, sinovi Izraelovi bijahu u svojim gradovima.